jedna pomiješana zemlja. Nema tu dijeljenja. Nema dijeljenja osim ako neko želi nered i krv. A mi to nećemo. S obzirom da sam teško ranjen, po boravku po bolnicama po Bosni i Hercegovini, saznao sam za mogućnost da moje liječenje trebalo bi da se nastavi vani. Teško je tada bilo izići, s obzirom da možeš reći iz Bosne i Hercegovine nije mogla ptica izići. A imao sam jednog moga prijatelja bez kojega nisam htio nikako izići i išli smo, saznali smo da postoji mogućnost iz Sarajeva da iziđemo preko nekih humanitarnih organizacija, jer tako su izlazili. Međutim, moj prijatelj Šemso, nagovorio sam ga da zajedno idemo i krenuli smo prema Sarajevu. Međutim, to je bilo gadno putovanje jer je trebalo uz Kozigrad, kud nije išao od Fojnice, ko nije išao tuda, to se ne može opisati kako je to put bio. Po noći teško je bilo, imali smo mi koji su brinuli se o nama, koji su nas nosili i neko vozilo, međutim, izišli smo to nekako. Kad smo došli tamo, spustili se do Hrasnice, do tunela, tada je javljeno, znali su ovi da dolazimo, to je bio komandant 4. motorizovane Ismet Mutevelija Hadžić. On je blokirao tunel da mogu nas dvojicu da prođemo tam, da nas prenesu, pošto nismo mi mogli hodati ni jedan. Specifično je tu bilo što moj prijatelj koji je ostao bez obi noge, tamo onome koji je išao kroz onaj tunel, kad su nas nosili, mene su gurali u kolicima, pošto je bila u sredini ona velika lokva vode, možda neki 80 cenata, nisu mogli, pa su njega nosili iznad sebe. A ona nosila što su ga nosili, pošto on išao ispred mene, nosili. On je propao kroz njih dolonu u vodu, malte ne, nestao. Izvadili su ga nekako oni momci što su nas nosili kroz tunel i došli smo tamo, išli smo na kraj tunela gdje nas je dočekao Ismet Hadžić. Kad je vidio nas dvojicu, pogotovo moga prijatelja koji je bio onako prljav, bez obi noge, tu nas je dočekao. Presvukli smo se, dao nam je neku garderobu, dočekovali smo sa njim i nakon 2 sata krenuli smo prema centru grada gdje je neki golf dvica koji nas je trebao prevesti. Tada sam prvi puta vidio u Sarajevu kad smo došli kako je razoreno, sve porušeno. I došli smo, tamo su nas smjestili negdje kod čobanije, kod ženske medrese tamo. Tu su nas smjestili u jedno sklonište, kod jedini, tu je bila neka jedinica, Sultan Fatih. Tu smo bili kod njih, tu smo se ogrijali, smjestili su nas tu. Interesantno, ta jedna prostorija gdje smo bili, imali smo, ta je prostorija imala nešto malo plina, pa su nas tu smjestili, tako da smo nas dvojica mogli se tu da grijemo.
dođe neki od vojnika tu i kaže, dolazi nam predsjednik. Sada, u prvi mah, mi smo mislili malo da se i šali. Nije prošlo možda neki pol sata, kad stvarno dolazi predsjednik naš Alija. Sa njim, sad mi smo mislili da sada dolazi sa njim, da će doći neki možda 20-30 ljudi. Međutim, dolazi predsjednik, dolazi sa njim osmica, dolazi doktor internista koji je bio predsjednikov doktor i dolazi Bakir. Mi prvo nismo mogli da vjerujemo. Prvo mi smo mislili da on dolazi tu u obilazak. Međutim, predsjednik je došao da obiđe nas. E sad, kako je predsjednik saznao da smo mi tu došli, ja ne znam. Ali prvo nismo mogli vjerovati. Hoću samo da kažem, tada sam vidio koliko je rahmetli predsjednik volio svoje borce. A najbolje poslije toga se more oslikat kad je gledao nas dvojicu, a pogotovo moga prijatelja Šemsu, kom je bila jedna noga izvaljena maltene iz kuka, a druga ostala je samo gole kosti od koljena pa gore. To je bilo strahota. Predsjednik ga je posmatrao, gledao u nas, u njega, najviše, i onda su mu se slile suze ovdje. Iz oba oka ništa nije govorio, samo se suze slivale na lice. Poslije izvjesnog vremena, kad je malo emocije, kad su ga popustile, onda nas je pitao kako smo, šta može se uraditi za nas, gdje se može, šta kažu ljekari, šta se može učiniti, imamo li nalaze, gdje bi se trebalo dalje nastaviti sa liječenjem i tako. Doktor nas je predsjedniku pogledao, pregledao tu ono malo i poslije tu, to su bile emocije. Prvo smo mi malo bili izgubljeni, znaš, došao sada predsjednik da obiđe svoja dva ranjenika. Tada smo saznali da je Maksus došao da nas obiđe, da nas vidi, da nam da podršku. To je za nas bilo veliko. I za mene i za moga prijatelja Šemsu. Poslije, normalno, bili su počešeni sami oni ostali tu koji su bili. Jer to je prvi puta tada da je predsjednik baš tu došao, jer puno je bilo i boraca i ranjenika, ali tada su i oni prvi puta susreli se sa predsjednikom, sa svima koji su tu bili, svakom je prišao, posalamio se i zagrlio ih svih. Svakog je salamio se i potapšao ga po ramenu i zagrlio sve jednoga borca. Poslije toga, kad je predsjednik rahmetli otišao, to je za njih bila velika čast.
velika čast, iako su ti momci, koliko smo mogli čuti iz priče, veličinu vremena provodili gore na Žući. Ali to je za njih bilo više negda im je ne znam šta dotjerano, ono, to su bili momci 18-20 godina, nas, golobradi momci. Ali je velika bila čast, to je, eto, došao je predsjednik, poslamio se sa njima i nas obišao. Predsjednik nam je ostao tu nekih 20 minuta, poslamio je se sa nama, opet nas je potapšao po ramenu i otišao je. Ali donio je dvije kese i ostavio je tu kod nas. E sada mi, vojska, ko vojska da ima cigara, daj cigara. Viće meni moj prijatelj Šemso, gdje ti vid Didura ima li cigara, pošto je on pušio, i ja sam pušio, kad tamo ima u obi kese cigara, pribora za higijenu i bilo je neki čokolada. Tome smo se puno obradovali, međutim i ona vojska koja je tu bila, mi smo uzeli fino ne cigare i ono što je predsjednik donio čokolade, podijelili smo između se. Što nas je bilo, dobili smo negdje po malo više od kutije nas išlo, mi smo to ravnomjerno podijelili. Čokolade smo odmah pojeli, pribor smo za higijenu ostavili sebi. Teško mi je i sada kad se sjetim, još ne mogu da razumijem i mnogi ne mogu da razumije da je predsjednik zaista volio svoje borce. A ja sam ga osjećao kao svoga djeda jer me je zaista djed puno volio, bio sam njegovo mezimče i ja sam se tada osjećao. Tako kao da taj je moj djed kod mene, pa i više. Međutim, i oni drugi vojnici koji su bili tu, nama na usluzi koji su nam pomagali, i to je za njih bio veliki doživljaj, da su doživjeli, eto, da predsjednik i obiđe, da ih vidi. Jer nije predsjednik imao uza se brdo ljudi kad je hodu, obično to su bila jedan ili dva čovjeka. I druga stvar, iako su granate padale svaki dan, pogotovo tu gdje smo mi bili oko Čobanije, kad je predsjednik išao tu, tu je klanjao džumu i mi smo tu klanjali džumu. Kad granate padaju, nije se plašio. Interesantno, nije ni žurio. Išao je normalno, kao da se ništa ne dešava. To je mene fasciniralo. To su mogli samo oni ljudi koji su vjerovali da ono što ti je određeno ne možete mimoići. A ono što ti nije propisano ne možete zadesiti. E taki je naš bio predsjednik. Međutim, poslije toga, kad je predsjednik otišao, mi smo pošli da, ja sam u stvari pošao, mada su i mene gurali na kolicima, a moj prijatelj nije mogao čak ni u kolicima, Šemco. Pošao sam preko humanitarnih organizacija jer sam čuo da izmještaju slučajeve kojima se može pomoći. Pa sam ja pokušao
da od jedne do druge organizacije da nađem da bi izišli mi vani. I kad čujem neku informaciju, onda recimo kažem onima momcima, gurajte me, idemo do predsjednika. Oni mene okolica, dođemo do predsjedništva, gore izvedu me, dolazim gore do kancelarije, do kabineta predsjednikovog, međutim ima ispred je bila jedna kancelarija gdje je bila sekretarica od predsjednika, pa ono, šta ste trebali, trebam do predsjednika. Međutim, predsjednik je uvijek imao stranke, ljude, a predsjednik, ko predsjednik ima puno posla, međutim, nisam nikada više čekao, možda od nekih 10 minuta, uvijek me primio. Razgovaram, kaže, gdje sam čuo informaciju, kako bi mogao izići. I on kaže, dobro, vidit ćemo, uradit ćemo što se može. I uvijek je takav bio, uvijek me saslušao, a to su stvari koje se ne mogu zaboraviti nikako. Jedan dan sam izrazio želju da prošetam malo tamo po gradu, jer čuo sam ima pijaca tam da ovako nešto prodaje se i tako to. Pa ne znam, više je to bila želja da izidim tuda iz skloništa gdje smo bili. Pošto nisam mogao sam ići, zamolim jednoga tu vojnika da me odgura tamo do Markala. Međutim, prvo nije htio, jer kaže to je puno opasno, a možda su mu i naredili da ne smije nas napolje izvost. Međutim, nekako sam ga ubijedio da me izgura, da odemo malo da prošetamo, eto da kupimo nešto. Napravili smo krug kroz Markale i taman što me je izguru, izišli smo pa na onu preko puta Markala, na onu drugu stranu trotoara. U tom momentu je granata pala na Markalama. To je ono kad je ono bio ogroman masakr. Međutim, u tom momentu ovaj moj prijatelj koji je mene guro, on je se bacio preko mene da mene zaštiti. Iskrhali smo se i ja i on i kolica i dole. U tom momentu okrenuli smo se na stranu kad je malo slegao se onaj dim. Nisam mogao da vjerujem svojim očima šta je bilo. Ljudi su, dijelovi tijela su na sve strane bili jauk, plač. Ispravio je onako lica nekako, vratio je u položaj, strpao me i trkom vratio me nazad tamo gdje smo bili smješteni. To je bio užas. Užas, jer vidio sam utrobu, kad sam pogledao na prvoj tezgi, vidio sam utrobu koja visi od ozgora od onoge nastrešnice na Markalama.
samo utroba od toga čovjeka, žene koji je bio, ne znam, uglavnom ti to poginulo, to je veličinom bio narod, civili koji su došli da kupe nešto i tako to. To je užas bio. To tih dana, možda nekih, možda 20 dana, svaku noć kad malo pretrenem, pojedem da zaspim, ta mi slika pojavi se pred očima i probudim. To je bio haos, to je bilo strašno. Strašno je to bilo. Čuo sam da pričaju sutradan da će doći avion strani i da pokupi te ljude koji su teško ranjeni, koje bolnice su nekako primile, da se izmjeste, da im se pomogne vani kome je se more pomoći. I zaista tako i bilo. Došao je. Međutim, moj prijatelj Šemso tada i njega su spakovali. Došli su po njega iz predsjedništva. Došli su. Neko je došao od obezbeđenja, ne znam već ko. Pokpio je moga prijatelja Šemsu. Odvezli su ga na aerodrom i tako da je imao i tada prijatelj Šemso izišao sa tima ljudima koji su tada, kojima je se moglo pomoći, koji su izišli tada vani na liječenje. Moj prijatelj Šemso kad je došao u njemačku bolnicu gore, kad su vidjeli kakvo je stanje sa njegovim ranjavanjem, rekli su mu da mu ne mogu napraviti ništa. Ali postoji jedna klinika u Americi, vojna, koja bi mogla to uraditi. On je to prihvatio i moj prijatelj je otišao za Ameriku. Međutim, tamo kad je došao, rekli su mu, pošto su kosti oguljene na ovoj nozi, nema se na što proteze, ne mogu se na kost staviti, onda smo predložili da mora nabildat mišiće gore, pa da mu iskidaju kaleme na kosti, a bile su šanse 50-50 da će uspjeti. Znači, podjednako, i da hoće, i da neće. Međutim, eto, moj prijatelj je uspio i to, uradio je to, završio je fakultet, tako hendikepiran, dok je bila njegova tekla faza liječenja, on je nastavio da studira. Završio je fakultet, uspješan je čovjek i danas živi sretno oženjen i danas živi u Americi. Dok sam sjedio tamo u prostoriji, grijao se u onom je skloništu, dolazi momak i kaže, spremaj se, ideš, izlaziš i ti vani. Pošto sam kod tri humanitarne organizacije predao papire, a sve tri su izmještale ranjene osobe vani, pa sad kad dođeš na red, tako su izmještali. Međutim, meni je momak došao i rekao, ide, izlaziš sa predsjednikom, sa delegacijom da ću izići. Pa ja u to prvo nisam mogao da vjerujem. Čuš delegaciju i ja da izlazim.
Međutim, došli su, spakovali me i došli smo pred predsjedništvo. Ispred predsjedništva, kad je išao predsjednik i kad je vidio mene, ja sam bio u sakovu, a bila je susješa i kiša, jako je bilo hladno. Pitao me, imaš li išta više da obučiš? Ja sam rekao, predsjedniče, nemam. On je tada skinuo svoj mantil sa sebe i dao ga je meni da ga ja obučem. Eto ti je veličina čovjeka, našega predsjednika Rahmetli. To ne znam da postoji pisani trag da je bilo ko prema borcu se tako odnosio. A pogotovo predsjednici, kao što je naš predsjednik Rahmetli. E, ovo je taj mantil od Rahmetli, našega predsjednika. A kad smo bili u avionu, pošto smo malo pričali, onda je predsjednik izvadio iz džepa ovaj Kur'an. I to mi je poklonio. E, poslije toga moje emocije i osjećanja ne mogu opisati kako sam se osjećao. Bio sam u avionu, svakako u zraku, ali tada sam imao osjećaj da letim samostalno bez aviona. E, takav ti je naš bio Rahmetli predsjednik. Dolazi transporter. Ja sam čekao prvo pred predsjedništvom. Unišla je delegacija u transporter. Bila su dva ili tri transportera. Unišli smo, ja sam bio u zadnjem transporteru. Dolazimo na aerodrom, ali prije toga, prije aerodroma, gledam kroz one prozore, gledam četnike na onim barikadama, posmatram, prošlo tuda, dolazimo, međutim, avion koji je dovezao humanitarnu pomoć, bio je njemački avion. Kad je sletio, i sad onu okrijet, on nije staju. To dok staje, ona rampa dole spuštena i tako smo unišli, normalno unišli su ovaj, tako je se ulazilo avion, avion se okreće, a mi smo unišli tamo. Smo unišli u avion, drvene klupe,
vojnici, oni piloti, vojni avion. Eto, mene je nekako tako zapalo da sam ja sjedio s lijeve strane odmah do predsjednika. S druge strane bio je Bakir, do Bakira bila je delegacija, sjećam se, bio je Bogić Bogićević, bila je Tatjana, a bio je i Pijanović, tada Mirko Pijanović, to je ti predsjednikovi saradnici delegacija. Prilikom leta oni njemački piloti su dolazili, u stvari donijeli su prvo, kad smo se digli na određenu visinu, donijeli su nam, pondili se nas sa limenkama koli, svi. I uzeli smo svi po jednu limenku, onda su dolazili jedan po jedan i slikali se tu kod predsjednika. Oni piloti. Tako da se svi uslikali tu sa predsjednikom i sa ovom delegacijom. Išli smo do Splita, tu je avion sletio, mi smo išli napolje. Ovi koji smo tam, dok je avion uzmao gorivo, mi smo se odmakli tamo, ima ono jedno mjesto pa smo tu zapalili po cigaru, ovi mi koji smo pušili. Dok je natanko gorivo, tu je ponovo opet uzletio i onda smo sletili u Frankfurtu. Tu večer kad smo sletili u Frankfurt, taj događaj mi se posebno urezao u sjećanje. Avion kad je sletio, odmah dolaze auta, to su bila auta koja su namijenjena delegacijama od Bundestaga, vjerojatno. Pokupili su nas tu. Ja idem iza predsjednika i razmišljam u sebi, Bože dragi, vidi, čuvate Bundeswehr. Uradi fe, šta si doživio, Bundeswehr te čuva, jednog borca. To je bio ovako za mene doživljaj velike. Te noći kad smo sletili u Frankfurtu, dočekao nas je Indi Ramović, Sidik Spahić i Zio Kadić. To su naši ljudi koji su radili u diplomatskom, tada tom konzularnom gore. Popričali su sa predsjednikom, ja sam bio odmaknut tamo, ne znam šta su pričali, uglavnom poselamili se i poslije, pošto je predsjednik tada, ta delegacija išla prema Americi, za Ameriku, međutim, meni se za Ameriku nije išlo. Ja sam donio odluku da ostajem u Njemačkoj. I rekao sam predsjedniku, predsjedniče, ja ostajem ovdje u Njemačkoj. Kaže, pa ko se ima o tebi ovdje brinut? Ja sam rekao da imam puno rodbine koja je na zapadu i dovoljno je samo da nekome se javim, oni će svi znati da sam tu. Međutim, predsjednik je se okrenuo prema Zijadu Kadiću i rekao je, ostavljam ti ovoga borca, pobrini se dobro za njega i nemoj da mu šta fali.
Tu smo se razišli, predsjednik je nastavio sa delegacijom, otišli su za Ameriku. Ja sam ostao u Njemačkoj. I zaista ti naši ljudi tada koji su gore dočikali ranjenike i brinuli se o njima, odradili su u nemogućim uslovima, mogu slobodno da kažem, stvari koje sada ne bi ljudi odradili, sigurno sam o to. Koliko se žrtvovali i pomagali zaista tome. Kad god je rahmetli predsjednik dolazi u Zenicu, pitao je za mene. Jer znao je da sam se ja vratio, iako sam imao mogućnost da ostanem u Njemačkoj. Međutim, ja sam se vratio i znao je predsjednik da sam se vratio. Uvijek je pitao za mene. Prilikom jednog susreta u Zenici izrazio je želju, pitao je za mog prijatelja Šemsu. Ja sam rekao da je još u Americi. I onda izrazio želju da upozna njegovoga oca. Ja sam rekao, nije problem, predsjedniče, idem ja po njega i dovešću ga. Uzeo sam auto, otišao sam po Šemsinog oca, kad sam mu rekao da ga predsjednik želi vidjeti, čovjek nije mogao da vjeruje. Ja sam rekao, istina je, čekate u domu penzionera u Zenici. Mi smo sjeli u auto, a Šemsin otac je od radosti plakao. To je bilo veliko za njega priznanje. Kad smo došli u dom penzionera, prišli smo tamo do predsjednikovog stola. Predsjednik je ustao, posalamio se sa Šemsinim ocom, Abdullahom, i rekao je, čestitam ti na onako odgojenome sinu. To je bio velik doživljaj za moga Allah rahmetelje i on sada Abdullaha Šemsinog oca, kad sam ga vraćao u kući. To su bile za njega isto velik doživljaj. Nije mogao da vjeruje da sada, recimo, predsjednik, iako ga ne zna, želi da vidi oca od svog jednog velikog borca. To je ta veličina. Ponosan sam što sam živio u tom vremenu. I ponosan sam što mi je rahmetli Alija bio predsjednik. I ponosan sam što sam branio ovu zemlju. I ništa mi nije žao. Ni krvi, ni tijela.